Dobrodošli u 280. emisiju Školska liga. U prošloj emisiji družili smo se s rekreativcima iz Novog Retkovca, a u ovoj smo otišli u Park Maksimir gdje su nas čekali mali sportaši članovi sportske škole Sporti. U današnje vrijeme djeca sve češće provode slobodno vrijeme pred računalom i televizijom, zaboravljaju se prave vrijednosti druženja s vršnjacima i provođenja aktivnosti na otvorenom prostoru. Igra je urođena tjelesna aktivnost koja potiče dijete na slobodno kretanje i izražavanje svoje kreativnosti i mašte. Sve češće korištenje i provođenje slobodnog vremena pred medijima negativno utječe na djetetov organizam. Sportske i tjelesne aktivnosti potiču razvijanje zdravih navika, druženja, pravilno držanje tijela, razvijanje motoričkih sposobnosti i ispunjenost dječjeg duha. Uz igru i tjelesne aktivnosti djeca ne znaju za stres. Nedostatkom kretanja djece, roditelji se sve više susreću s manjkom komunikacije djece, asocijalnim ponašanjem, nezadovoljstvom i neispunjenošću. Sport pridonosi psihofizičkom odgoju djeteta, izgrađuje karakter i olakšava prilagođavanje zajednici. Djeci treba poticaj kako bi ih se uputilo na pravi put, odnosno da im se pokažu prednosti i koji su rezultati tjelesnih aktivnosti. Djeca obožavaju tjelesnu aktivnost, tako da ih u svijet sporta potrebno uvoditi još u najranijem djetinjstvu, jer u to doba u kome se postavljaju temelji za zdrav život. Bavljenje sportom ne samo da pozitivno utječe na zdravlje, nego djecu uči i timskom radu i disciplini. Na sva pitanja o pravilnom sportskom odrastanju i treniranju djece dobili smo u sportskoj školi Sporti, koju smo posjetili prošli vikend i dobili niz zanimljivih i poučnih odgovora, a koja pogledajte u nastavku. Ovo je sportska škola Sporti koja radi sa djecom u dobi od 2,5 do 10-11 godina. Radimo prvenstveno program univerzalne sportske škole, što znači svaki mjesec druga sportska aktivnost, gdje se djecu kroz osnovne oblike kretanja atletike, sportske gimnastike, ritmičke gimnastike, borilačkih vještina uvodi u kompleksnije sportske igre. Odbojka, košarka, rukomet, nogomet i hokej na travi, gdje se jednostavno djeci iz jednog mjeseca u naredni mjesec obogaćuje stečeno znanje prethodnog sporta. Kompletno bavljanje sportskom aktivnošću u ovoj dobi se zapravo govori o tjelesnoj aktivnosti djece, je bitno potaknuti njihovu volju za vježbanjem, stvoriti i kreirati njihovu motivaciju i ljubav koje će kasnije opstati kroz rekreaciju ili vrhunski sport kada dođe dobna ta kategorija. A opet u toj cijeloj priči je zapravo zaslužna cijela obitelj. Jer kada roditelj dovede dijete na sport, najčešće i oni se bave nekom sportskom aktivnošću ili su rekreativno izvan ovog centra ili su opet u prirodi oko našeg centra. Trčeći, hodajući, šećući, vježbajući aerobik ili nešto sa strane. Pa iskoristit ćemo i pitati jedno pitanje koje, ajmo reći, muči dosta roditelja. S kojim sportom i kada da kreću djeca, odnosno roditelji, da uključe djecu u sport, odnosno i u koji sport? Ja bih kao kineziolog rekla sljedeće, da niti jednu sportsku aktivnost ne bi trebalo započeti prerano, kad kažem prerano, znači prvenstveno mislim prije 7. 8. čak i za neke sportove 9. godine. Postoje sportovi kojima je potrebno krenuti nešto ranije, recimo, gdje se primijeti kod djeteta fizička potreba za rješavanjem nekih motoričkih poteškoća, to se najčešće onda rješava kroz plivanje, provodi se kroz različite oblike kretanja gimnastike, a opet neke sportske igre kao što su nogomet, košarka, rukomet bi trebalo započeti malo kasnije, sa 7-8-9 godina, kad dijete stvarno postane motorički spretno i emotivno zrelo za podnijeti jako puno neprilika i prilika koje se stavljaju pred njih. Da li to sada bila pobjeda, poraz ili to bili neki malo teži oblici treninga. Posebni naglasak u sportskoj školi Sporti je na programu univerzalne sportske škole koja je namijenjena za djecu predškolske i školske dobi, koji je osmišljen da bi se djeca u ranoj dobi uključila u usmjerenu aktivnost. Uz mnoštvo elementarnih igara koje su raspoređene prema dobi, to jest mlađa, srednja i starija predškolska dob, ovaj program predstavlja početak bavljenja sportom u toj dobi
i nerijetko je prva stepenica u svijet sporta. Univerzalna sportska škola vam zapravo govori o tome da djetetu je potrebno stvoriti uvjete u kojima se oni mogu naći i izvan ove škole. Znači, da li to je bilo skočiti sa klupice u parku, popeti se na ljuljačku, popeti se na neko deblo, preskočiti neki jarak. Znači, ako se svedu te osnovne motoričke kretnje, ako se te motoričke kretnje prevedu u sport, to je znači preskočiti preponu, istrčanja, preskočiti što dalje skoku dalj, škaricama skočiti što više skoku vis. Znači, današnji poligon je zapravo poslužio tome da se potakne kod djece stvaranje situacijskih uvjeta koje oni mogu primijeniti i izvan ove dvorane. Ako mi to uspijemo postići sa djecom, onda znamo da smo polučili zapravo dobar uspjeh. Sad, da li će dijete zavoliti atletiku, će zavoliti borilačke vještine ili plivanje, nama je tako svejedno. Nama je zapravo bitno da dijete se pravilno razvija i da ono što stekne ovdje može primijeniti bilo gdje. Upravo smo to htjeli pitati, van ove dvorane ima još programa koji nudite, koji su to programi i nešto o tome. Malo prije sam spomenula da je najmanja dobna skupina djece 2,5. Mi zapravo radimo i sa mlađom djecom gdje se s njima provodi sustav treninga jedan puta tjedno kroz nekakve korektivne gimnastičke poligone, atletika ili gimnastika. Znači, to se radi sa djecom već koja prohodaju sa 12-13 mjeseci. Uz njih nudimo automatski program za roditelje kao što su pilates ili korektivna gimnastika i zapravo ti programi su objedinjeni u ovaj program Univerzalne sportske škole gdje mi zapravo obitelji nudimo jedan cjelokupni program gdje obitelj u jednom terminu može zadovoljiti istovremeno svoje sportske potrebe, rekreativne potrebe, potrebe za bavljanje tjelesnom aktivnošću, a ostatak vremena zapravo da provedu kao obitelj zajedno ili na nekim drugim aktivnostima. Da li to bilo strani jezik, da li to bilo glazbeno oblikovanje i razvijanje djeteta ili apsolutna čista igra kod svoje kuće. Sportsku školu Sporti krasi niz kvalitetnih programa i akcija tijekom cijele godine, ali ono što se posebno ponosne njihovi članovi su zajednička druženja djece i roditelja. Ta zajednička družina su zapravo poticaji za jedno cjelokupno upoznavanje, širenje naše zajednice, širenje motivacije i ljubavi prema sportu. Uz navedene sportske rođendane zapravo su stvarno sportske rođendane gdje djeca svo vrijeme kod nas provedu aktivno. Uz sportske rođendane mi naravno nudimo tijekom školskih praznika sportske kampove, da li to bila tematika škola klizanja, škola plivanja ili škola jahanja koja ide tijekom ljetnih vremena. A od samih tečaja najčešće zapravo su nam upiti za tečaj vožnje bicikla, gdje nam djeca čim dođe toplije vrijeme pitaju treneri tko će nas naučiti vozi bicikl. Naravno, za cijeli taj pogon ste zaduženi vi i treneri koji su licencirani i educirani. Naravno, to su sve kineziolozi završeni ili studenti kineziologije završnih godina i se njima zapravo pružao kroz ovakve oblike rada stjecanje iskustva, poticanje kod njih samih motivacije da rade sa djecom na mlađe dobne skupine, da ih ne uče direktno samo jednom sportu, već da oni razvijaju kod djece motivaciju za više sportskih aktivnosti. Sigurno da će nakon naše emisije, nakon našeg priloga iz vaše sportske škole Sporti biti zainteresirane djece koje bi željela se uključiti u rad vaše škole, gdje se mogu javiti i gdje mogu doći? Baza nam je Maksimir. Naši svi podaci su na webu sporti.hr. Biće svatko ko pošalje upit, svako ko pita koje pitanje vezano za bilo koji program, dobit će odgovor. Nama će biti drago ako ćemo moći udovoljiti vašim potrebama i vašim upitima. Odlično, mi vam zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala vam i čestitke na vašem velikom trudu i volji da uključite mlade u sport i da budu u sportu. Neću reći da su mladi naša budućnost, nego su mladi naša ostavština. Tako da ono što mi zapravo prenesemo na njih, to je samo onaj dio koji su nekad davno jedni drugi profesori, treneri, učitelji prenosili na nas. Tako da s te strane ja pozdravljam bilo koji oblik bavljena sportskom aktivnošću, pozdravljam sve one koji se bave univerzalnom sportskom školom, jer vidim da se više i više klubova, gradova i mjesta koji potiču ovakav oblik rada sa djecom, gdje je zapravo poticajno
potaknuti djecu koja ne završe u vrhunskom sportu, koja nisu prošla određene selekcije određenih klubova, da se oni zadrže u okviru tjelesne aktivnosti. Program treninga za djecu je točno definiran i isplaniran, a sprovode ga licencirani i educirani treneri. Ova dobna skupina djece su starosti od 4 do 5 godina. Kod njih je prioritet prije svega socijalizacija unutar grupe, da se društveno povežu sa ostatkom grupe, sa ostalim sportašima. A drugi cilj jeste da steknu autoriteta, odnosno da znaju koji je autoritet, da nauče osnovne stvari, poslušati trenera, napraviti što trener kaže. A onda što se tiče samih vježbi, to je u biti više manje igra s njima, jer oni to tako i doživljavaju i zbog toga s njima provodimo razne oblike igre. U biti sve kroz igru neku stječemo. Ne možemo mi njih ispravljati, vidjeli ste sad na satu, radimo skok u dan, ne možemo mi njih kod njih ispravljati određene pogreške u samoj biomehanici skoka, ali možemo ih naučiti kad im damo znak da krenu, da oni krenu, da naprave taj skok što je bolje moguće i to je to. Vidimo, djeca su zainteresirana i iznenađujuće za ovu dob i dosta i koncentrirana na vježbe. Pa je, da, djeca su zainteresirana, vole doći ovdje, vole provoditi svoje vrijeme baveći se sportom. Danas je to bila atletika, neki drugi put bude drugi sport od nogometa, košarke, odbojke, gimnastike, sve oni to prolaze ovdje kod nas u sportskoj školi sporti. Što se tiče koncentracije, ovisno od dana do dana je to, nekad bude da su u potpunosti koncentrirana cijeli sat, nekad to bude malo slabije pa budu malo živahniji, malo razigraniji, što je normalno kod takve djece i njihova koncentracija za ovu dobnu skupinu je otprilike pola sata, 40 minuta, naši treninzi traju malo duže od toga, 45 minuta, tako da izdrže oni taj trening i odrade ga onako kako bi trebali. Pitali smo trenera kako se određuju vježbe za određene dobne skupine i koje vježbe ili dio treninga djeca najviše vole. Pa vježbe određujemo onako što bi oni mogli izvesti. Normalno, to sam već malo i govorio, da ne možemo od njih očekivati da rade neke stvari koje uče sportaši u kasnijem svom razdoblju od 13, 14, 15 godina. Tako da uglavnom tu kroz neku igru učimo im osnovnim kretanjama, ponašanje žabe, pa onda ih učimo kako da skaču, pa roda, kako da dižu noge, pa mali miš, kako da rade niski skip, veliki vojnik, kako bi radili visoki skip. To su neke metodički putevi koje mi njih pripremama za ono što će oni kasnije usvajati, odnosno što će što ispravnije izvoditi te određene vježbe. Vidimo, imate na plakatima na ulazu i vidimo natjecanje u puzanju. Kako je to natjecanje? To je vjerojatno za ovu djecu koja još nisu prohodala. Da. Pa to je, mi jednom godišnje imamo organiziranu olimpijadu za sve polaznike naše sportske škole i to im je prilika da se oni natječu, da oni pokažu svoje znanje što su naučili kroz cijelu školsku godinu koliko su trenirali kod nas, a za puzanje to je ona najmanja grupa koji su tek rođeni praktički i onda i oni imaju, dođu mame sa djecom pa i oni imaju tu nekakvu svoju utrku u puzanju gdje jedan roditelj bude s jedne strane, mama bude najčešće s druge strane pa ih priziva i onda se oni natječu. Uskoro ćete imati sadržaj i za roditelje, tako da će zajedno trenirati i roditelji i djeca. Da, to je nova stvar koju smo uveli u našu sportsku školu. Provodit će se razni programi pilatesa, joge i tako dalje. Za to vrijeme dok su djeca kod nas na treninzima, da roditelji isto posvete brigu o sebi, o svojoj tjelesnoj aktivnosti, o vježbanju i drago nam je da smo omogućili nam, da smo zapravo uredili taj prostor da i oni krenu zajedno sa svojim klincima trenirati i tjelesno aktivni biti. Koliko su bitne sportske škole za najmlađe te ovakav način bavljenja sportom za predškolski uzrast djece u smislu stvaranja baze za njihovo daljnje bavljenje sportom? Ova sportska škola je koncipirana na taj način upravo da se stvori ta baza za ono kasnije što će djeca trenirati ovdje. Oni zapravo stvaraju taj širok spektar motoričkih aktivnosti koji će oni razviti kroz ovu školu
gdje će se onda to nadograđivati u nekakvom kasnijem obliku, ovisno u sportu u kojem se pronađu, odnosno u sportu u kojem mi njih usmjerimo. Koliko je bitan taj rad za kasnije, znači da oni imaju odličnu bazu za neke druge sportove koje će odabrati u kasnijoj fazi razvoja? Pa sigurno da je bitan, jer primijetimo i mi kod djece koji su tipa uključeni u program kasnije oko 7. i 8. godine, dok imamo primjerak djece koje su kod nas već 3-4 godine ranije trenirali to, kolika je razlika u usvojenosti tog programa, odnosno u motorici, koordinaciji i raznim drugim stvarima koje su oni, ta djeca koja duže treniraju kod nas, već naučili, i sigurno da onda na taj način imaju bogatiju i memoriju motoričku i da se onda imaju veći potencijal za kasnije da u nekom se sportu pronađu, odnosno da postanu i možda i profesionalni sportaši. Vrlo mali broj njih iz ove populacije će postati profesionalni sportaši, ali ono što je bitno još u svakom slučaju jest ta tjelesna aktivnost. Djeca su u ovoj najmanjoj dobi kao spuže, sve upijaju, i ukoliko u tom periodu mi njih naučimo da oni budu tjelesno aktivni, da oni zavole sport, vrlo velika je vjerojatnost da će oni i kasnije u svom životu, u nekakvoj zrelijoj dobi, oni i dalje prakticirati sport i da će se biti tjelesno aktivni i da će se baviti sportom. Da li to kroz rekreaciju ili nekakav, kroz neki amaterski sport. I to je ona najbitnija poruka koju mi šaljemo u ovakvim školama, jest da naučimo djecu da od malena zavole sport, da od malena krenu provoditi svoje vrijeme u nekakvoj tjelesnoj aktivnosti, u nekakvom vježbanju, i to je ono najbitnije. Zanimalo nas je koliko je rad ove škole pomogao roditeljima da pravilno usmjere svoju djecu u određeni sport i mogu li treneri u ovoj školi odrediti koje će dijete biti uspješno kasnije u nekom sportu. Ovo je da prva primarna selekcija djece, odnosno djeca koja dođu u sportsku školu imaju određena afiniteta prema sportu i to vole. To je prva selekcija. Kasnije mi njih usmjeravamo u ono područje, odnosno granu sporta, da li je to nekakvi ekipni sport, da li je to individualni sport, da li je to atletika, gimnastika, bilo koji sport. Naravno, to sve ide u skladu i sa njihovim željama, jer ne možemo nekog usmjeriti u neki sport koji on, ne znam, boji se fizičkog kontakta, nećemo ga onda usmjeriti u judo, u hrvanje ili takav neki sport, nego ćemo ga usmjeriti u nešto što njemu odgovara. I na taj način i radimo tu bazu, odnosno prolazimo sve vrste sportova, da djeca upoznaju te sportove i da onda se dijelom njihovom željom, a dijelom i našom preporukom za što su oni talentirani, uputimo ih u određeni sport. I onda naravno, ako djeca imaju dovoljno motiva, ustrajnosti, želje za pravim radom, od njih stvorimo i vrhunske sportaše. Program i trening u najranijoj dobi moraju se usredotočiti na cjelokupan sportski razvoj kroz višestranost. Osim treninga, tijekom godine organiziraju se razni programi i van dvorane, a tu u prvom redu spadaju i tradicionalne dječje sportske igre sporti, koje su ove godine doživjele svoje 12. izdanje. Ova dobna skupina koju smo sada imali, s njima smo radili vježbe s kojima smo razvijali motorička znanja. Dakle, prvenstveno ovaj mjesec smo imali vježbe atletike, pa smo radili atletsku abecedu, općenite elemente atletike kao što su sprintevi, skok u vis, skok u dalj i tako. A općenito još se u ovoj školi mogu naći i vježbe iz ostalih raznih sportova kao što su nogomet, hokej na travi, tenis, odbojka i različiti borilački sportovi. Primijetili smo da ima dosta kotrljanja, valjanja, skakanja, gađanja. Pa da, to je osnovno što djeca rade u toj dobi, pa logično je da ćemo to raditi i na treningu, samo što se to radi uz određene uvjete koje smo danas ovdje vidjeli. Osim toga i širokog programa koji imate u vašoj školi, imate jednu olimpijadu, pa nam malo recite o čemu se radi. Da, evo, svake godine organiziramo za sve naše polaznike škole, mi to tako zovemo dječja olimpijada, na kojemu sudjeluju djeca koja se za to prijave, i na njoj imamo različite ove natjecateljske discipline
I na kraju svake olimpijade sva djeca budu nagrađena, nije da samo oni koji su pobjedili. I to bude jedno zanimljivo okupljanje gdje se skupi dosta roditelja, razmjenjuju se iskustva ovako djece, druže se i bude dosta zanimljivo. Također imate jednu disciplinu, sport i bebe. Da, to smo uveli od ove godine sada i imali smo bebe do jedne godine, mislim da je čak bilo do jedne i pol, i bilo je dosta smiješno kako se natječu, odnosno pužu do određenog cilja i bilo je to dosta smijeha. Što je osnovno, eto imate zaista program Šarolik i za sve dobne skupine predškolske, za predškolsku djecu i školsku. Ali zanimljivo je to što imate zaista za najmlađe, za te bebe. Pa kako osmišljavate program, kako organizirate trening za njih? Aha, pa evo da, imamo i treninge sa najmlađim dobnim skupinama. Sad smo krenuli sa tom kategorijom od godine i pol pa do treće godine je ta dobna skupina. I isto, imamo ta osnovna biotička znanja, puzanja, provlačenja, penjanja na različite sprave koje imamo u dvorani i tako. Djeca su, od početka treba ih malo priviknuti na to, ali s vremenom se prilagode. Uskoro se u program škole uvodi i program za roditelje, te niz sadržaja koji će još više podići ponudu ove uzorne sportske škole. Pa evo, uz taj sportski program za roditelje imamo dok čekaju svoju djecu. To će od sada biti otvoreno, moći će imati pilates i bit će i programi za trudnice, pa da ne čekaju tu i mogu i oni se aktivno baviti sportom, bit će napravljeno. U izradi je i vanjski teren na kojem će se isto onda provoditi i nastava. Imamo i poduku neplivača i djece koje bi želi usavršiti plivanje. Zatim imamo različite aktivnosti, rođendane koje se mogu slaviti. Tu djeca isto mogu na način da kroz tjelesnu aktivnost, ne samo kroz nekakve igrice, zadovolje tu potrebu za igrom. Evo, nalazimo se uz park prirode Maksimirska šuma. Koliko vi u svom programu koristite ovu predivnu prirodu ovdje i čisti zrak? Pa evo, dobro pitanje. Koristimo koliko nam vrijeme dopušta. Recimo najviše po ljeti, znamo imati dosta sati odrađenih i vani, pa najbolje vrijeme je provedeno zapravo u prirodi. I što je ono što možete izdvojiti još za vašu školu, po čemu je vaša škola specifična i po čemu je prepoznatljiva? Pa mislim da to najviše govori povratak djece svake godine. Na preporuku ovdje dođe najviše djece, a maleni broj dođe s time što je vidlo nešto. Dakle, ta preporuka mislim da dosta dobro govori o nama i o našoj školi i programu. Zadovoljni roditelji, zadovoljni djeca i mislim da je to najbolja reklama. Uvijek je veliko pitanje za roditelje gdje upisati njihovo dijete i u koji sport, ali za gospodina Molnara nije bilo dvojbe. Sportska škola Sporti bila je pravi odabir. Pa zadovoljni smo jer nam je ovo prva sportska aktivnost, zapravo je prva aktivnost za naše dijete i smatramo da je vrlo dobar izbor s obzirom da ova sportska škola Sporti pruža širok raspon zapravo gdje se može dijete i kasnije odlučiti za neki sport, gdje treneri posjeduju tu nekakvu kvalitetu, gdje mogu prepoznati i uputiti dijete na daljnji razvoj i tako. Osim programa sportskog što nudi sportska škola Sporti, ovdje ima i druženja, vidim, organiziraju se i rođendani i nekakvi izleti. Da, to je dobro i čisto i za socijalizaciju djeteta, s obzirom da naše dijete, ima 4 godine, ne ide u vrtić, tako da i ova aktivnost uz sport pruža i različite oblike druženja, kroz rođendane i tako, izlete. Da, upravo to je ono bitno za djecu, da se socijaliziraju, da u sportski program dobiju i onaj dio koji je bitan što se tiče upravo ovog socijalizacije i da jednostavno se brže opuste i da uđu u društvo. Tako je. Slažem se, evo naše dijete je dosta povučeno,
Tako da, kažem, još jednom zahvaljujem trenerima što su otvoreni za svu djecu i znaju prepoznati kako koje dijete doživljava sport i zbog toga mislim da za sada smo zadovoljni i mislim da ćemo i dalje dolaziti. Odabirom vježbi za trening utječe se na njihov kvalitetni razvoj kako u tjelesnom, tako i u psihičkom aspektu. Vrlo rano može se kod djece odrediti za koji sport su talentirani, a to je odlična informacija za roditelje u kasnijem odabiru sporta koji će trenirati njihova djeca. Kao prvo, drago mi je što su radionice tako oblikovane da svako malo mijenjaju sport, a i drago mi je da se puno ulaže truda u najosnovniji dio, a to je atletika i gimnastika, što je dijete tu najpotrebnije za početak, za motoriku i kasnije. Mislim da je dobro da postoji nekakvi stručnjak koji može procijeniti, jer nisu roditelji uvijek tu mjerodavni za te stvari. A koliko vaša kćerka već trenira ovdje? Pa ona je počela, znači mjesec dana je počelo, ali mjesec dana već traje. Jel vidite kakve promjene, reakcije kod nje na način da upravo ovo što smo razgovarali da se podiglo kod nje? Pa mogu reći da je opuštenija i da odvažnija i da se lakše u parkiću odvaži za penjanje na neki teži tobogan ili penjalicu, što je dobro za samopouzdanje i tako. Odlazimo iz sportske škole Sporti bogati za još jedno lijepo iskustvo koje smo putem naše kamere prenijeli i vama, dragi naši gledatelji, te zahvaljujemo članovima i sportašima na sudjelovanju u našoj emisiji. Sljedeći tjedan donosimo vam emisiju iz Dugog Sela, gdje stolnoteniski klub Dugo Selo organizira 20. po redu memorijalni turnir Saša Par za mlađe dobne skupine na kojim će se okupiti više od 300 stolnotenisača iz Hrvatske. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove vijesti iz svijeta sporta. A do tada pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.